stranu, pa ako se može zapomaknuti da bude iza pozadnog kluba. Hvala vam. Dogodio se trenutak koji niko nije očekivao i za koji niko nikad nije spreman. Prije svega želim izraziti sućut njegovoj obitelji i svim njegovim prijateljima koji su vezani uz njega od cijelog našeg kluba i svih naših članova. Za Zlatka možemo samo reći da je vratio ponovno europske snove u Koprivnicu, da smo vratili publiku u dvoranu i za to mu najveća hvala. Da, nažalost, nikad ne znamo šta nas i kada u kom trenutku čeka nešto na što se niko ne može pripremiti i nadati. Ali do zadnjeg trenutka se borio sa svojim suradnicima i stručnim stožerom koji su u stvari bili cijelo vrijeme uz njega, ali nažalost sa ishodom kakav niko od nas nije ni u snu sanjao da će se dogoditi. Danas kroz najljepše i najteže sportske trenutke vodi takav čovjek kao što je bio Zlatko Saračević. Samo na kraju ću reći da će mi se urezati u sjećanju meni i mojim curama u ekipi zadnje njegove riječi koje nam je rekao na kraju utakmice. I rekao je, volim vas, cure, ja vas volim. Svoje neko igračko znanje, iskustvo prenio na nama, što je bio je veliki stručnjak, bio je veliki čovjek i ove tri godine su stvarno stvarno godine za nikad i ne zaboraviti, ostaće uvijek osjećan. Stvarno nemam reći na koji način i kako bi ga opisala, ali što ste vi sami rekli da je prvenstveno bio čovjek, a onda ostalo sve. Trener razumije nas je od bilo kakvih problema, bilo čega. Ne znam, u ekipi je bio i tata i prijatelj i trener i apsolutno sve živo i mislim, ne znam, veliki čovjek, veliki igrač i ne znam što. Svi kažu za Saraća. Uspomena, ali sjetit ću se samo na koji način nas je dizao iz svega toga, da se trgnemo, da na koji način je sve to govorio. Ja ne mogu to prepričati jer to su ono, u tom trenutku ti osjećaji da jednostavno ne mogu to. Preteško mi je sad o tome stvarno pričati. Jako bitno. Rekao je da ćemo, da sutra moramo pobijediti, ja sam mu rekla na to, trener, pobijedit ćemo, nije to, ali idemo skupi glave i zidu do kraja šestog mjeseca. Evo, nažalost, nećemo izdržati do kraja, ali u čas njemu, u ime svoje ekipe, govorim da ćemo da sve od sebe, da napravimo ono što je on htio i da možemo gore reći njemu da smo napravili ono što on želi od nas.